Zahvaljujem vašem premijeru što ste nas ugostili ovdje gdje smo se okupili kako bismo pokazali našu jedinstvo i da se divimo hrabrosti ljudi Ukrajine. Hvala predsjedniku Zelenskom, hvala predsjedniku Vrhovne Rade gospodinu Štefančuku što su okupili ovaj važan summit i što su to napravili na način da pozivaju na djelovanje, da pokažu, demonstriraju hrabrost, nešto što nas čini vrlo ponosnima, što smo dio ovoga. Parlamenti svijeta su se ovdje okupili kako bi iskazali divljenje hrabrosti predsjedniku Zelenskom i vama, gospodine predsjedniče, u ovim izvanrednim vremenima kada predvodite parlament u vrlo, vrlo teškim i opasnim trenucima. Hvala našem domaćinu, hrvatskom premijeru, gospodinu Plenkoviću. Hvala vam na vašim prekrasnim riječima jutros. Zahvaljujem gospodinu predsjedniku Sabora, gospodinu Jandrokoviću. Razgovarala sam sa vama o vašim iskustvima, iskustva vaše zemlje i odnosi sa Ukrajinom. S Ukrajinom koristit ćete za te odnose ćete koristiti vaše iskustva u izgradnji mira i demokracije. U sastanku sa gospodinom Štefančuku na sastanku G7 grupacije govorili smo o snazi jedinstva i borbi u potpori Ukrajini i da treba i Rusiju pozvati na odgovornost i da parlamenti to također mogu napraviti. Predsjednik Štefančuk mi je dao poziv za ovaj summit i morali smo svi pristati. Sigurna sam da Amerika je zaista morala biti ovdje zastupljena. Drago mi je da je američki kongres zastupljen na prvom parlamentarnom summitu Krimske platforme. Tu je sa mnom gospodin Connelly, on je predsjednik parlamentarne skupštine NATO, on je zasebno pozvan na ovaj summit upravo u toj funkciji. Čuti ćete i njega danas malo kasnije. Drago mi je da je Amerikanac upravo izabran na tu funkciju. Sa zemljama G7, NATO-a, EU-a i drugim partnerima zajedno smo i izražavamo jedinstvo i da stojimo uz Ukrajinu. Ova platforma je osnovana da se završi ruska okupacija Krima i da se uspostavi ponovna kontrola nad zauzetim teritorijima Ukrajine u skladu sa međunarodnim pravom. Krim je Ukrajina i neki od nas smo sinoć mogli direktno vidjeti što se događa u Ukrajini. Hvala vam gospodine Štefančuk što ste nam to omogućili. Rusija krši ljudska prava u Ukrajini. Ovo je napad na demokraciju, na samu demokraciju. 8 mjeseci ničim izazvane agresije na Ukrajinu, progonstva ljudi, brutalni napadi u proteklih 2 tjedna dokaz su da je to jedna kampanja za straha. Vojnici ubijaju ljude na cestama, ubijaju se civili, Putin napada energetska postrojenja kako bi lišio Ukrajince grijanja struje. Govorimo o silovanjima, o otmicama djece kao oružje u ratu. To nije civilizirano humano ponašanje. Uništavanje energetskih postrojenja je ratni zločin. Sve su ovo ratni zločini koje on počinjava. Svi mi ovdje obećavamo ukrajinskom narodu da ćemo stajati uz njih, da prepoznajemo njihovu hrabrost i da osuđujemo aneksiju Krima Rusiji i da ćemo biti uz njih sve dok Ukrajina ne dobije rat. I sve do tada ćemo biti uz vas dok Ukrajina ne dobije rat.
moramo samo pogledati, 143 zemlje Ujedinjenih naroda su 12. listopada odbacile nezakoniti pokušaj aneksije Krima. Međunarodna zajednica je pokazala solidarnost koja je iznimno važna u ovim trenucima. Kada sam predvodila kongresnu delegaciju u Ukrajini, sastala sam se sa gospodinom Zelenskim i gospodinom predsjednikom Vrhovne Rade. Prenijeli smo poruku nepokolebljive podrške Ukrajini od strane Sjedinjenih Američkih Država i obećali pomoć u visini od 60 milijardi američkih dolara. Prije nekoliko tjedana 12 milijuna dolara je isplaćeno pomoći Ukrajini. Znači, bila je prioritet je bio da Sjedinjene Države odgovorno odreagiraju na zahtjev Ukrajine za daljnjim naoružanjem i pomoći, vojnom pomoći, i to smo napravili. I drago mi je da je naš ministar obrane okupio zemlje i razgovarao kako i druge zemlje mogu pomoći u vojnom smislu da bi se izvojevao rat, izvojevala pobjeda. Iznimno je važno da ostanu čvrste sankcije protiv Rusije, da se obustavi, da se obustave uobičajene trgovinski odnosi. To je važno jer što je na kocki ovdje? Na kocki je sama demokracija. Ljudi se bore za demokraciju u svojoj zemlji, a time se zapravo bore za demokraciju za sve nas. Predsjednik Biden je izrazio našu podršku i rekao da ćemo ostati uz Ukrajini do kraja. Ukrajinski narod je hrabar, bori se protiv autokracije, podupiremo one koji se bore za svoja prava, za svoju slobodu. Neka nas inspiriraju upravo ove slike koje ste nam podijelili. Zar to nije znak motivacije za našu daljnu borbu? To su dječje slike koje su prekrasne, koje nas moraju motivirati. Oni izražavaju svoje težnje, svoje želje za mirom. I drago mi je što ću nastaviti sudjelovati na ovom samitu kroz razgovore i što ćemo zajednički podupirati ovdje Ukrajinu sve do kraja, sve dok Ukrajina ne pobjedi u ratu. Hvala vam svima što ste me pozvali.